u kliničkom bolničkom centru Split sve veći broj bolesnika s bolešću COVID-19 i kao što sam govorio prije dva dana, mogli smo i očekivati da će se to dogoditi. Njihov broj je danas 208, a od tih hospitaliziranih 47 je na respiratoru. Pretežita većina ovih ostalih koji nisu na respiratoru primaju kisik. Prema tome, svi naši bolesnici s bolešću COVID-19 su u teškom kliničkom stanju, a neki među njima i životno ugroženi. Naravno da ovako veliki broj i kliničko stanje tih bolesnika zahtijevaju dodatni angažman svih nas u bolnici, pa smo onda morali osigurati dodatne prostore na križinama, tako da smo ponovo se reorganizirali. Jedan prostor je osiguran tako da je jedna naša klinika se premjestila i radi jednim dijelom na križinama, drugim na firulama. To smo napravili brzo jer imamo unaprijed pripremljene planove, dakle naš tim se unaprijed pripremio za sve. Prostori su svi ti opremljeni kisikom, to smo uradili davno i imamo ostalu opremu. Dakle, sve je to urađeno jučer u toku dana, organizirano, mirno. Međutim, uvijek je nedostatak isti, a to je osoblje i na prvom mjestu medicinske sestre. Programe i svoj rad, ne ugrožavajući naravno cjelovitost rada i uslugu svakom od bolesnika. Dakle, svaki bolesnik će po potrebi biti pozvan, dobit će svoj termin i mi ćemo funkcionirati u cjelini onako kako je to bolesnicima potrebno, ali privremeno je nužna ova redukcija o kojoj sam govorio da bismo osigurali skrb o ovim najteže bolesnima, a to su nažalost u ovom trenutku bolesnici s bolešću COVID-19. Mi smo sad osigurali još 32 mjesta za ove bolesnike s bolešću COVID-19, a naravno mi nikad nećemo čekati zadnji tren, nego mi uvijek to radimo unaprijed, da budemo sigurni, dakle u toku vikenda, da ćemo imati dovoljan broj mjesta za liječenje bolesnika, prema tome nikad nećemo ispuniti ove prostore do kraja. Sad je još dodatna su 32 mjesta opremljena kisikom i standardom koji je potreban za liječenje ovih bolesnika. Zaista mi imamo veliki broj osoblja i medicinskih sestara koji su zaraženi COVID-om. Svaki put smo se do sad nalazili u teškim situacijama, pa ja očekujem da ćemo, i ako bude i veći broj bolesnika. Međutim, moramo uzeti u obzir da sve to ima posljedice na ukupni rad bolnice i na sve ostale bolesnike o kojima mi moramo podjednako skrbiti. Mi ne možemo pobjeći od te činjenice.